Draga braćo i sestre, iako je danas zadnja kateheza, ne mislim da je najmanje važno, što više smatram da upravo ovo o čemu ćemo danas govoriti ima oblikovati naš kršćanski život, naše nasljedovanje Isusa Krista i samu ovu posvetu koju želimo izvršiti u sutrašnjem danu. Jednom sam pročitao negdje kako je ljubav odluka koja se verificira u teškim trenucima. Odluka da želimo ipak ostati pri voljenoj osobi zauvijek. Ta naša odluka kršćanskog života za Isusa Krista ima se pokazivati u tome da želimo živjeti Isusovim naukom i onim što nam Isus daje. Ne želimo pomiješati hijerarhiju vrijednosti nam danu od samoga Boga. Da ne želimo zamijeniti ono što je manje važno s onim što je više važno. To jest da prema onom Isusovom nauku ovo i dalje želimo činiti, ovo manje važno, ali ne želimo zanemariti ono što je najvažnije. A najvažnije je prema učenju Isusa Krista, prema učenju naše svete Majke Crkve, najvažnije je živjeti sakramentima i Božjom riječi. Ni manje, ni više. Sve ostalo je dobro i treba činiti, ali ovo je najvažnije. Ne znam da li ste ikad primijetili, ali u zbornim molitvama, to jest u popričesnim molitvama na svetoj misiji, crkva na neki način kao da ne dopušta sebi domisli to da netko može biti na misiji, a ne pričestica. Uvijek kaže: zahvaljujemo ti, Gospodine, za primljena otajstva, tako dalje, neka nas primljeni darovi. Ne dopušta sebi misao da je neko tu, a nije izvršio ono što je najvažnije. Ponekad čovjek naravno ne može, ali radi nekih stvarnosti, radi nekih grijeha, ali i tada crkva daje neku alternativu da treba bar primiti duhovnu pričest, jer ako ne možemo fizičku pričest primiti. Mi koji smo, recimo tako, u normalnom stanju, ništa nas ne priječi, ako je stanje grijeha, naravno da bi trebalo prije toga koristiti sakrament svete ispovjedi. Sakramenata je 7 ukupno. Neke, a možda već većinu smo primili u životu. Mislim da nema nitko ovdje koji je primio baš sve. Jednako će naš Stipo ili Štef, Dario ići za đakone, pa mogu, ili Željko. Ja i Jure se pak ženiti ne možemo da bismo htjeli, tako da vi imate mogućnost primiti sve, ali mi ne možemo. Mi žene, nažalost, poglavito ne možete, jer ne možete primiti sveti red. Ali neke sakramente smo već primili i ne pričamo ovdje sad da trebamo ponoviti sveto krštenje, ponovno primiti svetu potvrdu, ponovno se oženiti ili ponovno primiti sveti red. Ne pričam o onim sakramentima koje uobičajeno primamo jedno. Osim ženitba u nekim slučajevima, naravno da se može čovjek i treba se ponovno oženiti. Ali pričam o onim sakramentima koje crkva podrazumijeva da ćemo je kao vjernici primati više puta u životu. Da to čovjek ne zanemari. Jer Isusov nauk je vrlo jasan u svetom evanđelju. Isus kaže: ko ne jede moga tijela, ko ne pije krvi moje, taj nema života u sebi. I može pričati ko šta hoće, ali je Isusova riječ istinita. Čovjek može životariti, ali živjeti punim plućima kršćanskim ne može bez primanja Isusovog tijela i Isusove krvi. Mislim da vi koje ste majke ne želite da vaša djeca žive smrću u ovom svijetu. Nijedna normalna majka ne bi htjela da je se dijete drogira, da dijete upadne u razne ovisnosti koje ga uništavaju, da dijete sebi čini nešto nažao. I tako treba misliti, tako htjeti svoje djeci. Ali svaka vama čast koji ste majke, ali ja ipak smatram da je Marija ipak neka razina iznad u ljubavi prema djeci. Jer majke, čak i kršćanske majke, mogu željeti tobožnja dobra svojoj djeci koja su u suprotnosti s Božjim dobrima namijenjena djeci. Marija pak želi najveća dobra za nas.
Mi kad kažemo da nas Marija dovodi k Isusu, upravo mislimo na ovo da nas dovodi u ovome najvažnijem Isusu Kristu. To vidimo na svoje oči, poglavito u marijanskim svetištima. Uvijek se kaže da prepoznatljivi znak Marije je taj da ljudi dođu Isusu. Poglavito tamo gdje ona, recimo tako, kraljuje i stoluje, Lurd, Fatima, Jasna Gora, Međugorje, gdje god nabrojite, gdje god pomislite o nekom svetištu marijanskom, tamo prije svega velika naznaka je posjećenosti svete ispovjedi. Stvarnog dolaska Isusu Kristu. I druga velika stvar u takvim svetištima je velike posjećenosti svete mise i primanja svete pričesti. To je stvarno dovođenje Isusu Kristu. I još ona treća stvar, možemo vidjeti u Lurdu, primanja bolesničkog pomazanja. Marija dovodi sakramentima. Ne negdje tamo. Mi kao crkva nemamo ništa jače i bolje od toga. Molitva u jezicima, mač kore, prorokovanja, mač kore. Crkva kaže da je ovdje srce naše crkve, da je ovdje srce nas kao Božjeg naroda na svetom oltaru. Da je tu naš život, tu, na svetom oltaru se događa. I mi želimo primati život da bismo imali život u sebi. Možda to čudno zvuči, jer činjenica je da ljudi i bez pričesti i dalje dišu, i dalje pričaju, i dalje im srce tuče, i dalje hodaju, i dalje mašu rukama, ali Isus kaže, nemaju života u sebi. Sreli smo takve ljude, puno puta. Makar je na izgled sve ok, to ipak negdje u dubini čovjeka vidi se da nema života u sebi. Istinskoga Božjeg života u sebi. A mi ne želimo ne imati život u sebi. I Marija to ne želi za nas kao za svoju djecu. Ona želi da život imamo, baš kao što Isus kaže, da ga imamo u obilju. I zato nas možda muče neke sumnje. Da li se isplati Mariji predati sve? Isplati se zato što ona predaje apsolutno sve Bogu. I mislim da ona riječ koju Isus upućuje apostolima koji se pitaju, onako, rekli bismo naoko, puno zemaljsko pitanje, ali pitanje koje čovjeka muči, šta ću ja dobiti za to? Šta ću ja dobiti za uzvrat, da dam Bogu sve, da dam Mariji sve? Dobit ćeš sljedeći, baš kao što je Petar dobio odgovor od Isusa Krista. Oni koji sve ostave, koji pođu za Isusom Kristom u punini, a ovdje u slučaju našem po Mariji, dobit će sljedeći. Nema ga, kaže Isus Krist, ko ostavi kuću, braću, sestre, majku, oca, djecu, polja poradi mene i poradi evanđelja, a da ne bi sada, u ovom vremenu, sa progonstvima primio 100 kuća, braće, sestara, majki, djece i polja i u budućem vijeku život vječni. To Bog obećaje onima koji mu sve predaju. A valjda je Bog vjeran. Vjeran je čak i ovdje već. Ja sam dobio ovu riječ prije nego sam stupio u naš Pavlinski red. Od Boga. Jer sam se razmišljao kako to, Bože, ja moram ostaviti sve. A šta ću ja onako laički, imoćanski misleći dobiti za uzvrat za to? I Bog mi je rekao upravo ovo. Ja sam imao jednog brata, imam i dalje moga Zvonu, jednu sestru moju Mateju. Sad imam 100 braća i sestara. Ne mogu ih nabrojati, ne 100 nego 100. Imao sam majku Suzu svoju, sad imam moju majku Mariju. I dalje je moja Suza meni moja majka, ali Marija je Marija. Ja sam to svojoj majci rekao, pa prihvatila ili ne. Imao sam jednu kuću, čisti, i to bi išla na 3 dijela, ili tako, brat, sestra, ja, da se vodi ko će s kime i gdje i kako. A sad koliko samostana, ja mislim u svijetu imamo preko 80 trenutno. S time da, neću računati samostane, znam da su mi vrata mnogih domova u našoj župi otvorene. Da mogu doći ko u svoje, šta bi se reklo. 100 mi je Bog dao više. Polja nešto ucisti je bilo, ne mogu reći da nismo imali ništa. Ali kad bismo uzeli samo imovinu reda, 100 puta više je Bog dao. Ne u tom vidu da sam materijalist, nego je Bog vjeran onome što kaže. Bog je vjeran da će nam dati sve 100 kad mu damo sve. Kad mu damo uistinu sve od sebe. I ne u vidu da Bog traži sada od nas da de facto odi prodajte sve što imate i daj,
nego kaže samo predaj meni, da ja upravljam onim što je tvoje. Ako mi vjeruješ, da ti ja želim dobro, jer ja vjerujem duboko da Marija ljubi svoju djecu, da je majka koji želi stvarno dobro svojoj djeci, ali koja je majka koja se neće zabuniti s onim svojim poimanjem dobra i Božjim poimanjem dobra. Jer ona je cijela Božja i cijela Bogu pripada. I ona želi za nas da prije svega imamo život u sebi. Ona to želi za nas. Da imamo život u sebi. I vuče nas. Svi ćete to primijetiti, ali koji ste god išli u Marijansko svetište, bilo koje, je li vas vuklo da se ispovjedite? Iskreno se odgovorite. Je li vas vuklo? Mene je. Mene je. Vuklo i vas, zato što Marija tamo tako radi. Uzmete, došao si k meni, super, samo ja te ne želim za sebe, ja ću te odvesti tamo gdje treba. Odveću te Isusu prvo u ispovjedi, a kasnije nas vuča, ipak bi bio i na misiji ovoj. Vuče nas da primimo pričest. To Marija čini. Vuče nas Isusu, ali u stvarnoj prisutnosti Isusa Krista. U svetim sakramentima. Ona ne radi neku halabuku od manje važnih stvari. Naravno da kasnije u produbljivanju odnosa sa Marijom ona nas upozorava na svako zrnce prašine naše duše. Ko dublje uđe, naravno će dublje i poimati. Ali ovako površno gledano stvarno privlači Isusu Kristu i to privlači punini Isusa Krista. Onoga što Isus uči. Jer možemo kasnije se ticati morala, jer to sve stoji. Ali ovo što je osnovno, što Isus uči, to je baš sakrament. Ono gdje nam se On ostavio, tamo gdje je kazao bit ću s vama do kraja vremena, to je ovo. Ne nešto drugo, nije Isus imao na misli nešto tamo drugo. Naravno da je s nama u molitvi, naravno da je, jer tako kaže gdje je dvoje sabrano u moje ime, bit ću i ja s njima. Da, istina je da je Isus s nama ovdje. Ali Isus je ovdje već, htjeli mi to ili ne, u svetom se to hraniš. On je tu, on je stvarno tu. On stvarno želi nam davati svoj život. A Marija nas tjera na to da primamo taj život kad joj se daje. Ona neće nas ostaviti sebi. Nikog nije ostavila sebi koji je njoj došao. Apsolutno nikog. Sjećam se jedne priče, istinite priče o svetoj Mariji Egipćanki. Sveta Marija Egipćanka je živjela u Aleksandriji, koliko se sjećam. Bila je vrlo poznata konkubina, vrlo bogata konkubina i čula je tamo kako hodočasnici idu u svetu zemlju. I ona onako već ima sve doslovno. Zavodila je mlade mladiće, to je bila najdraže da napravi. Da dovede nekog mladog mladića. Kaže, a idem ja vidjeti u čemu je kvaka, s time. Ide i ona to će vidjeti. Tu svetu zemlju i poglavito taj Kristov grob o kojem su svi pričali. I dođe ona tamo sa brodom i tako dalje, s time da je na tom brodu radila svoj posao, Radila je i kad je došla tamo i nakon nekog vremena, kaže ta priča, ide, ona vidi taj Kristov grob. I dođe, ne može ući. Nešto je priječi, nema fizičke prepreke, nikakve da uđe. Nema vrata, nema zidova, niko je ne gura nazad, ali neka sila je ne da unutra. Ona hoće, ono ne da. Ona hoće, ono ne da. I pade na koljena, kaže, podiže oči, tad je tako to izgledalo prema opisima raznim. Bila je slika Majke milosrđa i zavapi, Marijo, majko, pomozi. Marijo, majko, pomozi. I pobježe u pustinju, da tamo očisti svoj život, da čini pokoru. Ali pogledajte šta jedna malena riječ, Marijo, pomozi, može učiniti. Šta mislite što se na pustinji događa? Bog je šalje svećenika u pustinju nekakvog tamo iz nekog samostana, nadahnuo svećenika, odi, kaže, tamo u pustinju, neko te tamo treba. Kad tamo Marija Egipćanka, da se ispovjedi, da primi svetu pričest. Fascinantno koliko je Marija moćna u tome da dovodi ljude Isusu Kristu. Čak i ovakve totalno izgubljene slučajeve, kao što je bila Marija Egipćanka prije nego se obratila. Sad je svetica,
Kao što i ja i ti možemo biti sveti, baš upravo po tome da se nećemo bojati doći majci. Majci je uvijek nekako lakše, u većini slučajeva. Očevi su nam uvijek nekako u glavi kao stroži, ali majke su onako blaže. I ne znači to da je Bog stroži, a Marija blaža, nego mi takvo imamo u svome umu. I dobro je što nam Isus daje majku, jer zna da će njegova majka nas dovesti k njemu, ne negdje drugdje. Znači, prva stvar su sakramenti i važnost isti. Da stvarno živimo tim. I ova pobožnost, kako smo čitali u raspravi, poglavito nas usmjeruje na svetu pričest, na ove Isusove riječi koje sam već govorio, onaj koji ne blaguje moje tijelo i ne pije moju krv, nema života u sebi. I tu u zaključku, u zadnjim brojevima naše rasprave, čitamo kako obavljati ovu pobožnost tijekom svete pričesti. Prije pričesti veli se da možemo obnavljati svoju posvetu govoreći, na primjer, sav sam tvoj, moja draga gospodarice, i sve moje tvoje. Na taj način da nam ona pripremi srce za Isusov dolazak u njega, da vidimo da sami stvarno nismo dostojni to učiniti. Za vrijeme, kaže pričesti, da imamo govoriti, Gospodine, nisam dostojan. Ono što kažemo nakon Jaganjče Božje. Prvi puta upućeno Bogu Otcu, govoreći da nismo dostojni mi kao mi, ali evo imamo u sebi Mariju koja je njegova voljena službenica. Drugi put, Gospodine, nisam dostojan, upućeno Isusu Kristu, ali mu reći pri tome da evo tu je njegova rođena majka, tu je njegova majka i neću te pustiti dok te ne uvedem u kuću majke svoje. I treći put, Duhu Svetom, Gospodine, nisam dostojan, pokazujući mi da ipak u nama, u našem srcu prebiva njegovo remek djelo, Marija, da ga ona primi jer mi nismo dostojni. I poslije svete pričesti da stalno iznova uvodimo tog Isusa u Marijino srce koje živi u našem srcu. Da ona ga tamo ljubi puno bolje nego mi, da ga ona tamo prima puno bolje nego bi ga mi primili, da mu se ona tamo klanja puno bolje nego li bi se ja i ti mu mogli klanjati, da ga ona tamo grli puno nježnije nego bismo mi bili to u stanju činiti. To je, na primjer, oznaka ove pobožnosti i vidimo da nas navodi na sam centar svega. Centar cijelog svemira i ovog svijeta u kojem mi danas živimo. Na Euharistiji, ni manje ni više. Druga stvar, sveta ispovijed. Znamo da nam je jako bitna. Znam da se svi ispovjedamo redovno i to je dobra stvar. Ali uvijek iznova, evo ne znam, mene osobno Božja riječ potiče na ispovijed, koja me vraća poput bumeranga, mogu se s time podijeliti, s tom konkretnom riječi, koju meni Bog govori i u biti nam pokazuje šta je grijeh. I to nam nekako, ja vjerujem da to meni Marija u srcu govori. Sine moj, vidiš šta si napravio. Ne u time da me osuđuje, nego mi pokazuje gdje je ljubav za mene. Da nije ljubav moja u vama, kogod vi mene voljeli ili ne voljeli, kogod ja vas volio ili ne volio, ne, moja ljubav je u Bogu. Meni Bog osobno govori sljedeće, u mom grijehu. Time me potiče da mu se vrati. Imam protiv tebe, prvu si ljubav svoju ostavio. Spomeni se dakle odakle si pao, obrati se i čini prva djela. To me potiče da se ispovijedam, da se Bogu vraćam stalno i iznova i da to činim bez straha i bez oklijevanja. Bez straha i bez oklijevanja se vraćati Bogu. Postoje mnogi načini, draga braćo i sestre, koji su nam dani za oprost grijeha, ali nije da nije toliko lagan kao sveta ispovijed. A znate, na primjer, bar smo mi blagi koliko znamo za moju braću. I ja sam dosta blag u ispovjedanju ljudi, i pater Jure je dosta blag u ispovjedanju ljudi, i pater Ivan, i pater Stjepan, i većina svećenika. Velika većina je jako blaga. Zato se vraćajmo Bogu. Osim ako vam se da kopat grobove, to je jedan od načina oprosta grijeha, kopati mrtve, kao Tobija,
Ali Tobija nije u zelenilu naručio lijes, nego uzeo lopatu i kopao u zemlju, u dubinu 2 metra, u širinu koliko treba i onda tijelo pa zatrpaj. To oprašta grijehe, teška stvar, fizički jako teška. Evo. Oni bagerom kopaju koliko ja znam. Malo lopatom pri kraju, ovi zelenila, ali bagerom većina se radi. Ili, na primjer, dati svoj život za Isusa Krista, ali stvarno ga dati, u smislu mučeničke smrti. Briše sve grijehe. Krštenje, ali to ste već ispucali, to vam ne mogu ništa tu pomoći. Jel? Isto briše grijehe. Obraćenje nekoga s njegovog krivog puta. Ne mogu sebe obratiti, kamoli ću koga drugog. Jel? Teške stvari, doslovno neizvedive. Da ne bi mislili da nema drugih načina. Ima. Biblijski utemeljeni, katolička crkva ih priznaje, ali ispovijed je najlakši način. I to najlakši zbog toga što tamo mogu imati sigurnost da mi je oprošteno. A mi svećenik u imenu Boga kaže, ja te odrješujem. Znam da mi je oprošteno, ne moram se misliti je li ili nije. Znam. I to ne činimo mi zato što mi to možemo, nego zato što Isus je tako odredio da se čini. Kaže Petru, šta zavežete, bit će zavezano, a šta odvežete, bit će odvezano. I to ne u vidu da ja imam pravo odlučiti kome ću svezati, kome odvezati, nego u tome da on to u biti čini preko nas. Ne mi. Ne mi svojom snagom. Ja sam možda ponavljao u propovjedima da koliko god vas volim, vrlo vjerovatno ne bi život dao za vas. Možda za malu djecu bi, ali za vas velike slabo. Zato što ja nisam umro za vas. Niti ste vi umrli za mene, nego Isus Krist je umro za nas sve. I on nam oprašta grijeh. Čini to preko svećenika, jer je to tako odredio on. Zašto je tako odredio, nemam pojma, ali je on tako odredio. Zato, ako nam se desi grijeh, sjetimo se odakle smo pali. Poglavito nakon što se Mariji posveti. Jer Marija će nas na to pozivati, a mi se, draga srca, tome odazovemo. Također, evo, spomenući onaj još sakramenat koji više puta možemo primati, sakramenat bolesničkog pomazanja. Nemojmo se bojati ga primiti. Vrlo jednostavno, nemojmo se bojati. Nećemo umrijeti odmah na automatizmom. Ja još nisam umro, mislim da sam ga 6 puta do sve primio. Još sam živ nekako, stojim na nogama. Nećemo umrijeti odmah. Ne želimo da naša srca zarazi ono svjetovno mišljenje. Jer svjetovno mišljenje jest tako. Pater Jure će potvrdi isto što vam ja kažem. Ljudi se boje nas kad dođemo u bolnicu. Ne bi ja, kažem. Ne bi ja još. Jer misle, stvarno ne tako misle. Kad ih pomažemo, pomolimo se, kao što nas uči apostol, amen, aleluja i nakon toga. Jel? Nema više spasa. To gotovo ti je nakon toga. Apostol Jakov svoje poslanici kaže, Gospodin će ga podići. Ne Gospodin će ga soriti na zemlju. Evo sad ćemo još, nakon srčanog, drugi ćemo odmah dati. Jel? Gospodin će ga podići i daćemo zdravlje. Da se ne bojimo tog sakramenta, stvarno u istinu to govorim. Jel? Nemojmo se bojati. Prima taj sakrament kad imamo potrebu realnu za njim. A imamo, događaju nam se potrebe. Jel? Tu i tamo smo išli na neke rutinske operacije. Nema rutinske operacije. To će vam svaki doktor kazati. Ne postoji takva neka koja se ne može zakomplicirati. Nema takve. Svaka je rizična. Koliko god bila rutinska u očima medicine, svaka je rizična. Zato moraš potpisati ono, jel? Zato što oni znaju da je rizično. Zato mi kao kršćani nećemo mi da riskiramo na taj način, jel? Mi ćemo se osigurati u pravoj osiguravajućoj kući, ne u Croatia osiguranju, nego kod Boga. Ne u Agramu ili tamo negdje u kojim kućama postoje. Kod Boga ću se osigurati, primajući svete sakramente, pred operaciju, poslije operacije. Pred porod, poslije poroda. Bez straha, neće ti ništa biti. Samo ti može pomoći, neće ti od nemoći. I naravno u bolesti.
Ne čekati zadnje trenutke. Jer kad se čekaju zadnji trenuci, a onda su i Bogu ruke se svezane, jel? Dikad naravno ne mare ni Bog ništa, kad je nekom 104 godine, džaba je 100 bolesnički, jel? Vakati čovjeku da ode sa svijeta. Dobro, to toliko o toj važnosti sakramenata. I na kraju još važnost nečeg drugog, što je iznimno važno u kršćanskom životu, jest upoznavanje Božje volje i upoznavanje Isusa Krista preko riječi upućene od samoga Boga, koja se zove Sveto pismo. Marija, naša nebeska majka, u svetim evanđeljima vrlo malo govori, ali govori među ostalom vrlo važne riječi: što god vam rekne, misli tu na Isusa Krista, vi učinite. Što god vam on rekne. A sad kako ću ja nešto činiti kada ja ne znam šta mi on to govori? A on govori u svetoj svojoj riječi. Govori naravno preko događanja. Govori u molitvi. Govori u propovjedima. Govori u katehezama, nagovorima. Ali nigdje toliko osobno i toliko intenzivno kao u osobnom odnosu sa njegovom riječi. U čitanju Svetog pisma. Ne u nečem drugom, no u čitanju Svetog pisma. U 21. smo stoljeću. 2025. godina je sad. Nemamo više opravdanja. Stvarno ih nemamo. Ne vjerujem da smo analfabeti, i kod nas ovdje prisutni. Svi smo naučili čitati i pisati u školi. Biblija je, koliko ja vidim ovdje, i dalje na hrvatskom jeziku, nije na nekom tamo. Hrvatski je ovdje, draga braćo i sestre. Ako nam se pak ne da ni to, čak su i snimili, pričaju ljudi, to je, čitaju tekstove. Slušat bar, to neću čitati. Prije, crkva isto pazila na to. Nemojmo smatrati da su one bezvezne slike oslikane po zidovima starih crkava. Nije to ništa bilo bez veze. To nije skriveno znanje za kršćane. Da to samo mi imamo čitati i vama govoriti. Ja bi najradije volio, iskreno vam kažem, najradije volio pročitati čitanja na misiji i reći amen, jer bi svi trebali sve već razumjeti, aplicirati u svoj život. Ali moramo tumačiti zato upravo iz ove poražavajuće statistike da kršćani zaboravljaju čitati Božju riječ i upoznavati Isusa Krista. To je govorio onaj moj Dalmatinac, Sveti Jeronim, naš sunarodnjak. Da nepoznavanje pisma je nepoznavanje Isusa na neki način. Nekako nepoznavanje njegove volje za moj život. Jer tu želim upoznavati ono što on od mene traži, ono što mi Marija govori, što god ti rekne učini. A ovdje baš govori dosta konkretno Isus Krist. Dosta konkretno priča u svojoj riječi. Dosta konkretno Bog govori i preko proroka, i preko povijesnih knjiga i mudrosnih, i preko petoknjižja, i preko poslanica apostola. Dosta konkretno Bog govori o otkrivenju, samo treba čitati. I poput Marije, razmatrati u srcu. To nas ona uči, razmatrati u srcu ono što Bog mi poručuje. S jedne strane čitati, s druge strane razmatrati tu njegovu riječ. To, draga braćo i sestre, prije, u prijašnje vrijeme, kad su bile te neke realne prepreke koje jesu, crkva je crtala po zidovima scene iz Svetog pisma. Nisu ono scene od nekog, ono su scene iz Svetog pisma i na Kamenskom tamo u našoj crkvi, freske. U starim crkvama diljem svijeta uvijek ćete naići na to. To se nazivala Biblija pauperum, Biblija za siromašne, Biblija za one koji de facto ne znaju čitati. Zato uistinu nemojmo lako prelaziti preko tog dara koji nam je dan u današnje vrijeme. Preko dara za koji kaže Isus vrlo jasno svojim učenicima tada, ali i nama. Kaže, mnogi su htjeli vidjeti što vi vidite. Mnogi su htjeli čuti što vi čujete, a nisu mogli. Mnogi su htjeli to čuti. Izaija, Jeremija, Ezekijel, Danijel, Baruh, Jona,
Sira, kralj David, kralj Salomon, Adam, Eva, Abraham, nabroj sve ove likove Isusa Krista. Svi su to htjeli čuti, a nisu mogli. A mi možemo, a nećemo. Zato nemojmo lako prelaziti preko tog dara koji nam je dan u današnje vrijeme. Dara pismenosti, hvala Bogu, dara dostupnosti, hvala Bogu, da koristimo i te dar. Ne morate čak više ni kupovati Bibliju. Sve ima online, sve ima. Samo da to počnemo stvarno koristiti. Mic po mic, ne treba puno, ne očekujemo od vas da sad sjedite i čitate 2 sata Bibliju. Nema se za to danas vremena, to je istina. Ali 5 minuta vjerujem da možemo odvojiti. 70 sati, 4. Otprilike bi nam trebalo 12 minuta dnevno da pročitamo cijelu Bibliju za godinu dana. Sad se to izračuna na pamet, jel? 70 sati se procjenjuje da treba za pročitati Bibliju, na 365 dana to je 12 minuta. Toliko treba, jel? Mislim da to nije puno. To stvarno nije puno. Onda pokušamo, ajde, ako ne možemo 12, 6, za 2 godine ćemo pročitati. Ali da pročitam, da si damo to obećanje stvarno sebi. Ako ne možemo 6, eto 3, za 4 godine ćete je pročitati. Ali dajmo si to obećanje da želimo upoznati Boga preko njegove riječi i da želimo razmotriti ono što nam Bog poručuje. A često puta nemamo kad zastati na tim, kao ljudi, kao kršćani. Previše je toga što nas opterećuje, i nas kao svećenike i vas kao laike. Previše je toga što se mora, što se stvarno de facto i realno mora. Bila to škola za djecu, bio to posao za vas i za nas odrasle. Bile te razne obaveze, pastoral, župni ured, ovo i ono. Ali pronađimo eto te bar 3 minuta. Ako ne moramo 6 ni 12, eto 3. Ako ne moramo 3 minutu i 8 godina će nam trebati, ali pročitat ćemo. Vidjet ćemo što nam Bog poručuje. Što Bog poručuje tebi i meni. Ako budete htjeli, imam prevedene jedne tekstove s poljskog jezika. Jedni su upućeni oženjenom muškarcu, drugi su udatoj ženi, a treći prevodim trenutno svima ostalima koji se u tom stanju ne nalaze ni prvom ni drugom. Prvi je naslovljen Moj sine od strane Boga, znači biblijski tekstovi izvučeni, neko se to potrudio učiniti da složi takvo pismo od Boga čovjeku. Drugi se zove pismo i naslovljeno Moja kćeri, a treće je Moje dijete. To obećajem da ću i treće poslati. Da vidimo važnost te riječi za nas, jer ona jako je bitna, jako je konkretna. U svakom stanju u kojem jesmo. Bilo to stanje oženjenog i udatog, bilo to stanje redovnika i svećenika, bilo to stanje osobe slobodnog statusa, osobe koja živi samotan život. Bog je jako konkretan. Bog nas istodobno i tješi i pokazuje nam neke stvari koje nisu u skladu s njegovom voljom, istodobno nas opominje i podiže. Sve to čini kroz svoju riječ, koja ima više alata, koji djeluju istodobno, ali u osobnosti mene i Boga. Zato, draga braćo i sestre, sakramenti i Božja riječ jesu stvarno prava i prva pomoć na putu našeg nasljedovanja Isusa Krista. Druga pomoć je druga pomoć. Prva pomoć je prva pomoć. Tako da ako nam se nešto desi, nećemo ići odmah Andrito na hitnu, prvo ćemo si pokušati pomoć prvom pomoću, jel? Ili baš kad je hitno, onda ćemo je čekati da dođe. Ali isto tako, evo, kad smo u nekim stvarnim situacijama života, nećemo mi sad čekati, nego ćemo pokušati pomoć, ili prvom pomoć. Imamo zato u autu onu plavu kutiju, prva pomoć, obavezni smo je imati. Ako nemate, kupite, nećete tehnički proći. Ako policija zaustavi, kazna dođe. Znam, primio kaznu. Treba imati takvu prvu pomoć. A u duhovnom životu prva pomoć je ovdje
tamo iza vas, u ispovedaonici, tu na oltaru, u svetim uljima koje primamo na svoje čelo i ruke i u svetoj Božjoj riječi. A mi koristimo rado tu prvu pomoć. Koristimo ju stalno, koristimo ju često i nemojmo zanemarivati da koristimo mjesto prve drugu. Da činimo stvari manje važne, mjesto da činimo stvari koje su najvažnije. Jer kako nam Isus sam kaže, ovo treba, sve drugo pobožno što činimo do danas, to sve treba. Treba moliti osobno, treba postiti, sve to treba se odricati, boriti se sa svojim tijelom, sa svojim ljenošću i s grijesima kao takvim, ali ovo ne zanemaruj, nikad, ni pod kojim okolnostima, jer ništa ovo ne može nadoknaditi. 100 krunica se ne da usporediti s jednom misom, primljenom svetom pričašću. 100 postova petkom o kruhu i vodi ne može se usporediti sa svetom ispovjedđu u kojoj Bog otprašta naše grijehe. 100 molitva za ozdravljenje se ne da usporediti sa sakramentom bolesničkog pomazanja. 1000 propovjedi naš svećenika se ne mogu usporediti sa izravnom Božjom riječi. Sve ovo je drugo fino i krasno i važno i potrebno i trebamo to činiti, ali stvarno se potrudimo da ovo nikad ne zanemaruje. I tako nek bude u našem životu. Amen.